Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima. Kada je riječ o Domovinskom ratu, najčešće se spominju velike bitke, generali, vojnici, no svoje srce na terenu svakodnevno je ostavljalo i medicinsko osoblje, o čemu ima najmanje zapisa i spomena. No, zahvaljujući knjizi Srcem za ranjenu Hrvatsku, njihov doprinos trajno će se sačuvati od zaborava. Nakon promocije diljem Lijepe naše, ovo je djelo predstavljeno i osječkoj publici. U knjizi su objavljene 74 priče koje su autorizirane od pojedinaca, odnosno medicinskih sestara i tehničara iz cijele Hrvatske, od Dubrovnika do Vukovara ili obrnuto. Puno je detalja koji govore o grozotama rata, puno je detalja koji govore o tim naporima, o patnji, ali u jednodušnosti i hrabrosti svih njih da se pomogne Hrvatskoj i braniteljima na prvoj crti. Da se jednostavno javnost upozna i da se ne zaboravi što su te majke, ti očevi, ti mladići i djevojke prolazili kroz taj rat. Jer tu ima jako teških opisa, teških situacija medicinskih sestara, tehničara koji su proživjeli teške trenutke na ratištu, na svojim radnim mjestima, da pače koji su bili u zarobljenom dijelu Hrvatske doživjeli maltretiranja, šikaniranja, silovanja itd. Postoji posebna veza između Vukovara i Indonezije, što potvrđuje i svjetski gong mira koji je u gradu heroju postavljen 2019. godine. Sa željom za boljom suradnjom u nastupni posjet onda je jučer stigla indonezijska veleposlanica u Republici Hrvatskoj, Suvartini Virta. Vukovar je jako lijep grad s bogatom poviješću i kulturom te sa svojom strateškom lokacijom i dobrom infrastrukturom, a dobar primjer je za to Luka Vukovar. Sve je to važno za mogućnosti buduće suradnje. Naravno, uvijek težimo da to bude gospodarstvo, ali i sve drugo u ovom smislu i suradnja na lokalnoj razini, i kulture i sporta, dobra volja je tu. Naravno, veliki problem distanca koja nas dijeli, ali ne treba to biti prepreka za širenje prijateljstava i suradnje između grada Vukovara i bilo kojeg dijela Indonezije. Naravno da je tu glavni link veleposlanstvo Republike Indonezije u Hrvatskoj. Rak debelog crijeva je najčešća vrsta raka u Hrvatskoj, od kojeg godišnje oboli oko 3500 naših sugrađana, a čak 2000 od njega umre, što nas svrstava pri sam vrh u Europskoj uniji. Ključna je prevencija, ali i na vrijeme prepoznati simptome i suočiti se s bolešću. Čula se na tribini Odazovi se za život održanoj u Osijeku. Visoka je upravo zato što djelomično sustava, djelomično pojedinac. Dakle, sustav je sve prilagodio. Imamo nacionalni program za rano otkrivanje raka, na koje, nažalost, imamo premali odaziv. Ako usporedimo nacionalni program za borbu za rano otkrivanje raka dojke, gdje imamo izvrsan odaziv preko 60% i imamo pad smrtnosti od karcinoma dojke. Nažalost, kod karcinoma debelog crijeva to nije slučaj. Prehrana nam je najveći problem u zadnje vrijeme. Većinom uzimamo takozvanu ne matrix hranu. To je hrana koja je industrijski prerađena i naravno pušenje. Sport. Rukometaši Nexea doživjeli su prvi europski poraz. Na gostovanju u Danskoj slavili su domaći rukometaši Skjern Handbolda s 33-30. Najučinkovitiji igrač u redovima Gromova bio je Fahrudin Melić sa 7 golova. Predrag Vejin je postigao 5 pogodaka, a po 4 su zabili Lovro Jotić i Manuel Štrlek. Dominik Kuzmanović je imao čak 19 obrana. Nexe i Skjern dvije su prvoplasirane ekipe koje prenose po 2 boda u daljnju fazu natjecanja. Posljednju utakmicu u grupnoj fazi Gromovi će odigrati utorak u Portugalu protiv Brage, a prije toga u subotu dočekuju Rudar u 12. kolu premijerke. To je Skjern koji ja znam predobro kako je dobar. Prezentirao ono što sam pokazao, što smo spremali. Ono su toga napravili tih 15 minuta. Pokazali su onaj svoj atomski rukomet sa puno trčanja, sa puno šuteva, sa puno uzilo. Iako moram reći da smo se puno potrošili, da smo se vratili, par puta smo se vratili, a čak smo na kraju imali mogućnost preokrenuti. Nažalost, promašili smo prazan gol, nije sad to odlučilo, ali baš me zanima kako bi se ovo sve desilo, da smo zabili i došli u egal, znači poravnali rezultat, kako bi oni odreagirali.
I za kraj prognoza. Sutra će biti pretežno oblačno i uglavnom suho, a ponegdje može pasti malo kiše. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati između -3 i 1, a najviša dnevna od 5 do 9. Petak nam donosi umjereno do pretežno oblačno, osjetno toplije i uglavnom suho vrijeme. Vjetar umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka između 5 i 10, a najviša dnevna od 14 do čak 18. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.